Turniri u mini rukometu uvijek su zanimljivi jer na njima igraju početnici i oni koji ovaj sport treniraju nekoliko mjeseci. Za pojedine u ženskoj i muškoj konkurenciji ovo su bile prve utakmice u životu. Organizator iz Rukometne akademije Dejan Krtolica i ženskog rukometnog kluba Brod u sportskoj dvorani Brod napravili su tri terena na kojima su nastupile sve tri kategorije. Ove godine radimo projekt Ljeto u Brodu, rukomet u srcu Slavonije. I u sklopu tog projekta krećemo sa mini rukometom danas. Sljedeći tjedan je Pjesak na Poluju. Onda nam je u 9. mjesecu naš veliki tradicionalni turnir koji traje 3 dana. I poslije toga na kraju završavamo sa veteranima, rukometnim veteranima. Tako da ćemo zaokružiti jednu cjelinu. Cijeli projekt je smišljen da pokažemo da se stvarno može i sa puno manje sredstava napraviti ovakvi događaj i da djeci može biti zanimljivo. Na novogodišnjem turniru mini rukometu nastupali su posebno dječaci i djevojčice za one koji su rođeni 2011. i 2012. godine, dok su oni najmlađi u 2013. godištu i mlađi igrali miješano. Od klubova iz Brodsko-posavske županije uz domaćina tu je bio rukometni klub Brod, pa ženski i muški klubovi iz Nove Gradiške, te Garčin i Donji Andrijevci. Još je nastupila Novska, pa Cerna kao i Mikanovci. Od ekipa izvan Hrvatske predstavnici BiH bili su Čelik iz Zenice i Knežopoljka iz Kozarske Dubice, dok je iz Srbije došla ekipa Ruskog Krstura. Prvo je Slavonski Brod je bio kod nas 29. maja, mi smo zvali njih na taj međunarodni turnir i onda su oni uzvratili nama posjet, mislim da im uzvratimo posjetu, došli smo ovdje. Krenuli smo jutro su 5 iz Ruskog Krstura, ali dočekani smo fantastično i ovo je jedno ovako prvo veće dešavanje posle Ruskog Krstura. Što inače ja ovako još nisam doživjela, ovo je fantastično. Svi su orni za igru, za druženje, upoznali su i neke nove prijatelje. Oni i ja, super nam je, sjajno je sve, super je. Ukupno na turniru u mini rukometu nastupilo 36 ekipa iz 12 klubova, dok je rukometna akademija Dejan Krtolica prema očekivanju bila najbrojnija s 50 svojih članova koji su igrali u sve tri kategorije. Pa na turniru sam pobijedili smo dvije, moj tim je pobijedio dvije runde. Prvi rezultat je bio 16-11, a drugi je bio 15-2, tako da ja sam sretan sa rezultatom. Došao sam na svoju bolju rasu jer ja treniram sa većima, ja igram za 2-9 i 2-8. Nije mi prvi turnir, ovo mi je već četvrti, treniram već od prvog mjeseca. I jako mi je lijepo. Planiramo da idemo, stalno idemo negdje na druge turnire, na druga mjesta i tako to. A svako čuva svog igrača, a na velikom rukometu svi kog stignemo čuvamo. Uz članove iz rukometne akademije Dejan Krtolica tu su bili i oni iz drugog gradskog kluba, rukometnog kluba Brod, koji su nastupali u kategoriji dječaka i djevojčica za 2011. godište, dok su imali i miješanu ekipu za najmlađe. Pa ovo mi nije prvi turnir, već sam igrala jedan u Vinkovcima i bio je već jednom ovdje u Brodu. Za sad smo igrali jednu utakmicu protiv Gradiške i pobijedili smo 6-5, zabila sam jedan gol. Zabavili smo se, pa do kraja sad bi trebali igrati još dvije utakmice, pa onda ako prođemo, onda igramo za treće, drugo ili prvo, ovisi. Pa za sad nisam nike upoznala, zato što se često igra i rotira se stalno, pa za sad se samo sa svojim prijateljicama iz kluba družim. Za sad je dobro. Mislim da smo imali dobru ekipu, ali oni su bili u prvoj utakmici bolji od nas. Izgubili smo, plakao sam malo na tribinama kad smo izgubili, ali evo sad je u pola jedan druga utakmica i mislim da ćemo biti dobri. Možda godinu i pol, počeo sam prošle godine kad sam bio treći razred i eto. Kako su istaknuli treneri, rezultati na ovim natjecanjima nisu toliko važni. Stoga izdvojimo da je u najstarijem godištu kod dječaka koji su 2011. godište do naslova došla Novska ispred Nove Gradiške i rukometne akademije Dejan Krtolica. U istom godištu kod djevojčica najbolja bila je Knežopoljka iz Kozarske Dubice, drugi je rukometni klub Brod, a treća je Slavonka iz Nove Gradiške. U 2012. godištu kod dječaka prvo mjesto pripalo je rukometnoj akademiji Dejan Krtolica, dok je sada Novska druga, a Nova Gradiška na trećem mjestu.
Knežopoljka je slavila i kod djevojčica u 2012. godištu ispred domaće rukometne akademije Dejan Krtolica i Novogadiške Slavonke. U najmlađoj kategoriji za 2013. godište u kojoj su mogli dječaci i djevojčice igrati zajedno u ekipi, najbolji bio je rukometni klub Brod, dok je Slavonka bila druga, a Knežopoljka treća. U stanci između utakmica, svi treneri iz svih ekipa okušali su se u igri pogađanja gola, dok će ovaj turnir u mini rukometu, kako su najavili organizatori, postati tradicionalan.